Dragi prijatelji, poštovana Vesna Latinović, poštovani gospodine Panotoviću, gospodine Stepanov, poštovani dragi konzule Kankaraš, generalni konzul Crne Gore, u Vojvodini, okružen prijateljima i na najljepši način zarobljen ovom krasnom idejom koju su gospodin Stepanov i njegovi saradnici, odnosno i Vesna i gospodin Panautović, smislili ovoga puta. Ja sam u posljednjih 2 godine postao fan ovog festivala. Prošle godine sam bio obećao da ću doći, da ću učestvovati u nekim panelima, bio sam na nekom putu i sve od prošle godine do danas nekako me to učinilo mi se kao da nešto dobro sam uradio i kao da sam nekog za nešto, ne daj Bože, prevario. Evo sad sam s velikim zadovoljstvom tu i kao prije svega kao ambasador Crne Gore u Republici Srbiji i kao čovjek koji je dosta dobar dio svog života, radeći u Srpskom narodnom pozorištu, Mađarskom pozorištu, tako da je proveo u Novom Sadu, gdje imam brojne prijatelje i prije svega najveći broj onih koji su umjetnici, koji su glumci, koji su reditelji, koji su slikari, koji su vajari i to je prije svega moj novosadski svijet. Ovu krasnu ideju zajedno sa vama srpsko-crnogorske ili kako kažete crnogorsko-srpske dijaloge zalažem zajedno sa vama za svaku vrstu dijaloga između Crne Gore i Srbije. Dijalozi su brojni, brojnim ravnima života. Dijalozi su u ekonomiji, dijalozi su u nacijama, dijalozi su politikama različitih oblika, ali dijalozi su i u duhovnosti i u umjetnosti. Imao sam sreću da budem prisutan na otvaranju novog izdanja divnog grčkog muzeja Akropolis i u to vrijeme predsjednik Europske unije, Europske komisije, Barroso, otvorio je taj muzej i izgovorio rečenicu da je umjetnost iznad ekonomije. Ja sam posle toga razgovarao s njim i on mi je poklonio taj njegov tekst, tom njegovom tezom koju i danas čuvam. Zalažemo cijel ovaj festival našem ukupno i u regionu i načelno vezama među ljudima. Ništa nije tako misionarski važno u vezi među ljudima kao što je art. Makar mislim da ne preterujem, pošto sam iz svijeta umjetnosti. Ali ja sam ovdje prije svega večeras kao ambasador Crne Gore u Republici Srbiji sa visokom čašću da otvorim ovu izložbu. I na tome sam vam zahvalan. Ovu izložbu doživljavam kao jedan vrlo simboličan, ali ne simboličan u smislu simboličan, samo simboličan, nego kao organski gest. I zato sam vas, gospodine Panautoviću, s pažnjom slušao vaš nadahnuti govor večeras bio je jedna, u najboljem smislu te riječi, inspiracija i lekcija i ja ne namećući nikakvu svoju ideju za vaš rad i vaš koncept za iduću godinu neću odoljeti da vam ne predložim, a moj drug Egon Savin kaže ja ću ti nešto reći, a ti me nemoj poslušati, da ovu temu stavimo iduće godine na dnevni red. Ona, upravo ovu koju ste vi tako čisto i jasno večeras izgovorili i uokvirili. Ja stojim ispred mog druga, mog prijatelja Nenada Šoškića. Ja sam njegov fan i
veoma cijenim to što on radi, što radi kao vajar, kao čovjek i kao moj prijatelj. Izgovorit ću imena svih umjetnika koji večeras na svojim leđima nose ovu ne tako laku ideju. To je Nenad Šoškić, to je Vesko Gagović, to je Ivana Radovanović, to je Adin Rastoder, to je Milan Blanuša, Zvonimir Santrač, Milan Jakšić, Ivan Šuletić. Ko išta zna o likovnoj umjetnosti u Crnoj Gori, u Srbiji, zna ko su ovi ljudi. I zato je moja velika čast večeras, osjećanje visoke časti. I zahvaljujem vam još jedan put i festivalu i kulturnom centru Novog Sada i ovima osam umjetnika. Da ste mi napravili zadovoljstvo i da u ime Crne Gore jednako sa osjećanjem da ovo i činim u mojoj i našoj crnoj prijateljskoj Srbiji ovu izložbu proglasim.